Dobar dan, kako vidite, evo nalazimo se ovdje na Dermenskoj pjaci. Četvrtkom, evo pogledajte koliko tu ima svijeta i koliko ima svijeća ovog predivnog. Evo ovdje upravo ima štand koji se nalazi naših prijatelja Drvenčana i prijatelja iz Prnjavora. Dobar dan, gospodo, kako smo? Dobar dan, gospodo, kako smo? Dobar dan. Recite mi, kako ide ovaj pazarni dan četvrtkom u Derventi? Kako ide svijeće? Derventi ponekad bolje, nekad slabije. Znači, vi dolazite odakle, ako smijem pitati? Iz Prnjavora. Iz Prnjavora i bavite se vrtlarstvom, čečerstvom, je li tako? Svakog četvrta se na pjaci u... Četvrtka ste na pjaci u Derventi, je li tako? Je, a ovdje. Da. Hoćete mi reći kako se vi zovete i možda imate prijatelje? Ja sam Mik Milić. Mirić? Mik. Mirić Mik, tako je. Drago mi je, Mik, i da ste svakog dana, odnosno svakog četvrtka ovdje na pjaci kod nas u Derventi, a i u Prnjavoru isto tako, jel tako, izlazite na pjaci subotom, jel tako? Dobar dan, evo tu vidimo i gospodina Mazu, jel, koji priča sa Nikom. Dobar dan, gospodine Mazu. Dobar dan. Kako ste vi danas? Hvala Bogu, dobro je. Kao i uvijek. Kao i uvijek. Recite mi, jel kupujete svijeće? Pa kupujem, sadim, rasađujem. Rasađujemo. Znači i mi u Derventi se snabijemo svijeće iz Prnjavora, jel tako? Mi se snabijemo svijeće. Dobro, eto toliko za nas ovog četvrtka. A nije, ima još nešto. Ajde, recite, gospodine Mazu. A nas dvojica hoćemo da čestitamo tebi sretno dobivanje unuke. Hvala vam lijepo. Dida. A nećeš da kažeš da si postao Dido. Postao sam ja Dido, sad ćemo mi ići na pivu da zalijemo ovo cvijeće. Eto toliko za danas. Ajde, prijatno.